pomoćnici, poštovani roditelji, cijenjene kolege i dragi prijatelji i partneri škole. Imam privilegiju i čast sve vas toplo pozdraviti i poželjeti vam srdačnu dobrodošlicu na obilježavanje 46. rođendana osnovne škole koja ponosno nosi ime bosansko-hercegovačkog pjesnika Mehmedalije Maka Dizdara. Naši planovi, kao i planovi Vijeća roditelja škole, su bili da se ovaj poseban dan obilježi uz organiziranje Dana otvorenih vrata, sportskih takmičenja i svečane akademije. Međutim, često se u životu dešavaju nepredviđene situacije i nije onako kako želimo i planiramo, već onako kako moramo. U teškim i specifičnim situacijama mi moramo pronalaziti najlakša i najbolja rješenja. Suočivši se sa ovim izazovom, postali smo jači i bogatiji za novo iskustvo koje nas je naučilo da budemo zahvalni na zdravlju koje imamo, da budemo strpljivi, odgovorni i vrijedni, da pružajući pomoć jedni drugima zapravo pomažemo i sami sebi, te da zajedno i timski možemo postići mnogo. Pokazalo se da tim sačinjen od Ministarstva za obrazovanje, nauku i mlade, vaspitno-obrazovnih ustanova, općina i šire društvene zajednice je zapravo pobjednički tim. Vaspitno-obrazovni proces nije stao. Učenici, nastavnici i roditelji su se suočili s izazovom realizacije online nastave. Imali smo uspone i padove, nedoumice koje su rađale nova rješenja. Imali smo razlike u mišljenjima i očekivanjima koje su rađale timski rad i zajedničke napore ka postizanju zajedničkog cilja. Na tom putu nudili smo pomoć, a tražili razumijevanje. Tamo gdje je zakazala tehnika, ponudili smo školsku opremu i računare. Uz provjerenog prijatelja, našu općinu Novi Grad, nabavili smo još 7 novih tableta i podijelili ih onima kojima su bili potrebni. A uz pomoć BiH Telekoma osigurana je internet konekcija onima koje nisu imali. Kada znamo da nismo sami, sigurnije i hrabrije koračamo naprijed. Prije 46 godina u ovom divnom sarajevskom naselju Otoka u klupe su sjeli prvi učenici tadašnje škole Živko Jošilo. Svaka generacija je na tom istom mjestu ostavila svoj trag. Mali pečat u vremenu koji je od ove škole napravio mnogo više od obične škole. Da bismo proslavili sve trenutke provedene u njoj, radosti, tuge, iščekivanje, ljutnje i ljubavi, mi smo ovdje, nakon toliko godina poslije, da na istom mjestu, na najljepši način obilježimo njene najznačajnije momente. Moramo biti svjesni činjenice da nama u školi pripada nekoliko trenutaka, a našoj školi cijela vječnost. Činjenica je da je poslije porodice škola najznačajniji faktor u socijalizaciji naše djece, a u razvoju ličnosti ona je most između porodice i društvenog sistema. I njen zadatak jeste da zajedno s porodicom omogući zdrav razvoj mlade ličnosti u zrelu ličnost, koja ima osjećaj empatije, ima razvijenu socijalnu i emocionalnu inteligenciju, osjećaj odgovornosti prema sebi i društvu, ali i potrebu za ličnim napredovanjem i razvijanjem. Kao preduslov za sve navedeno, neophodno je da našu djecu učimo kako da kritički razmišljaju, imaju i razvijaju svoje stavove, znanja i vještine. A sve to mora proizaći iz njihovog neposrednog iskustva. Naša škola je iznjedrila mnoge generacije divnih i uspješnih članova društva na koje je ponosna. Sigurna sam da se svi rado sjećaju svojih prvih učitelja i svih onih koji su ostavili neizbrisiv trag u njihovom odrastanju. I ove godine želim poželjeti sreću našim dragim maturantima na njihovom putu odrastanja, a dobrodošlicu onim najmlađim, našim prvacima. To je prirodni slijed, smjena generacija, kraj jednog životnog perioda da bi došao novi. A iz svakog perioda učite, sazrijevate i mijenjate se.
Važno je da na vašem putu hodate podignute glave. Niti letite visoko, niti puzite suviše nisko. S preprekama i strahovima se suočavajte, a ne zaobilazite ih. Dozvolite mi na kraju da svim sadašnjim i bivšim učenicima, njihovim roditeljima, mojim dragim kolegama koji su bili ili su još uvijek dijelom ovog kolektiva, poželim sretan dan škole. Uz želju da ih naša škola obilježava još mnogo, s puno novih uspjeha, uz pozitivnu, emocionalnu i socijalnu atmosferu, prijatno i prijateljsko ozračje i naravno još bolje uvjete i moderniju školsku zgradu i kabinete. Zahvaljujem se svim nastavnicima i učenicima koji su svojim entuzijazmom, trudom, talentima, profesionalizmom i umijećima omogućili da uživamo u narednim trenucima svečanog programa. Uživajte! Dragi učenici, cijenjeni nastavnici, uposlenici škole i poštovani roditelji. Danas obilježavate posebno važan i svečan datum koji predstavlja krunu vašeg rada i uspjeha, pogotovo što ste u ovom vremenu pokazali odličan uspjeh u realizaciji online nastave i odlično se suočili sa izazovima koji je ovom vidu nastave postavljeni. Svima vama želim puno profesionalnog i ličnog uspjeha, svakako i dobrih rezultata. Vašoj školi sretan dan škole. Mehmedalija Mak Dizdar. Anis Krivić. Mjesto gdje djeca uče, gdje se oblikuje njihova budućnost, naziva se škola. Ponosan sam što sam učenik u jednoj od najboljih škola u gradu. Moja škola je blizu moje kuće i nikada ne kasnim. Zove se Mehmedalija Mak Dizdar. Mehmedalija Mak Dizdar je bio jedan od najvećih bosansko-hercegovačkih pjesnika, rođen je u Stocu 1917, a umro je 1971. u Sarajevu. Njegova djela Kameni spavač i Modra rijeka su najznačajnije ostvarenje 20. vijeka. Njegov portret je prikazan na novčanici do 10 konvertibilnih maraka, a sretan sam što moja škola nosi njegovo ime. Počela je sa radom davne 1974. godine i sad je stara punih 46 godina. Tada se oglasilo prvo školsko zvono. Slobodno mogu da kažem da se školujem u prijateljskom okruženju. Nema nas mnogo i baš zbog toga smo složni. Ja svoju školu smatram najboljom jer podržava svakog učenika i svaki nastavnik se trudi da iz nas izvuče maksimum. Sretan sam tu gdje jesam, hvala svim nastavnicama, posebno razrednici. Nešto se jako čudno dogodilo u mojem gradu. Ne mogu ići u školu, u park ili u kuću mojih prijatelja na igru. Moji roditelji ne mogu ići na posao. Moja baka ne može ići u trgovinu. Ulice izgledaju prazno. Pitam se gdje su ljudi. Svi na televiziji nose maske. Doktori i bolničari na televiziji su odjeveni u neku čudnu odjeću od glave do peti. Ima li naš grad vrućicu, mama? Je li naš grad bolestan? Zašto svi izgledaju tako tužno? Zašto ljudi izgledaju ljutito i zabrinuto? Zašto više ne vidim nasmiješena lica? Dobro, pratit ću svoje ruke. Ostaću kući i raditi puno stvari online. Tako što ostajemo doma, nećemo morati ići u bolnicu, pa se doktori i bolničari mogu brinuti o ljudima koji su bolesni. Moja škola. Na otoci u prikrajku nalazi se škola moja. Kroz nju prođe puno djece, ja im stvarno ne znam broja.
Moja škola divne čari ima, u njoj nastava po rasporedu štima. Iz nje se čuje dječja graja, a toj graj nema kraja. Škola je sada prazna, bez zvona, bez graje, tužno stoji i čeka povratak male raje. U mojoj školi svaka škola ima svoj dan. Danas je našoj školi rođendan. U njoj se uči, ne smije se tući. Kad je škola puna đaka, vesela je učiteljica svaka. U njoj se nešto novo dogodi svaki dan. Sretan joj onda rođendan. Nisam mnogo napisao, čini mi se da sam dobro pisao. Htio bih da pišem još manje i još bolje. Rekao je makadista, školice moja, sretan dan škole. Do jutra, ponekad popodne, krećem u školu po putu svome. U školi mnogo znanja ima, a izvan nje je samo zabava i igra. U školi nas čekaju profesori puni sreće i čekaju da steknemo znanje veće. Školo, sretan ti tvoj dan! Moju školu volim, tu se ničeg ne bojim. Ona je za mene dar, a zove se Mehmedalija Maktistar. Dragi učenici i preseljenici, sretan dan naše škole. Utakmica između BiH i Korone. Bosna i Hercegovina pobjedila sa 10-0 i zato čutili smo Koronu ovak put. I zato jedan veliki like za sve nas. Vidimo se uskoro. Nikto ne zna gdje je ona. Malo znamo, ali je znano. Iza gore, iza dola, iza 7, iza 8.
i još dalje i još gore, preko gorkih, preko mornih, preko bloga, preko drače, preko žege, preko stege. Preko slutnje, preko sumnje, i za 9, i za 10, i još dublje, i još jače, i za šutnje, i za tmače. Gdje pjetlovi ne pjevaju, gdje se ne zna za glas roga, i još luđe, i još luđe, i za uma, i za Boga. A uvijek drži svoj red. Ne priča sad ovako, sad onako. Ođela, znaš kako je mnogo situacija u državi? Znam. Bilo mi Nano od 6 mjeseci posudio tijeku. Pare ti ne mogu dati, a za 6 mjeseci nema problema. Može i godina. Kakva je nastava u našem domu kad mama zamijeni učiteljicu? Mama! Molim sine. Šta ti treba? Zašto galamiš? Ne znam jedan zadatak iz matematike. Kako bola ne bio ne znaš? Zar nisi ništa pratio na nastavi? Kako ću pratiti kad je online nastavi? Pomakni se, da ti ja uradim. Izvoli sine, sada moram da pravim ručak, ne mogu da ti pokažem. Mama! Šta je sad bilo, sine? Ti si kriva. Sve što si uradila nije tačno. Dobit ću jedinicu. Nemoguće da nije tačno. Pomakni se da ja vidim. Au, vidi. Stvarno nije tačno. Obruka se. Kada sam ja išla u školu, nije bilo ovako komplikovano. Sve je bilo lakše i sve sam znala. Jedva čekam da se vrati u školske klupe. Učiteljice, volim te kao rođenu sestru. Više ti nikad zamjerku neću naći.
Draga djeco, morate znati, učiteljica vaša, druga vam je mati. Ova ruka kaže ti da staneš i zamisliš se nad svojim rukama. Doći ćeš jednog dana na čelu oklopnika sa sjevera i srušiti do temelja moj grad, blažen u sebi veleći. Uništen je on sad i uništena je nevjerna njegova vjera. I čudit ćeš se potom kad čuješ kako ponovo koracam tih po gradu, opet te želeći. Pa tajno ćeš kao vješt uhoda sa zapada moje žilište sažeći do samog dna i pada. I reći ćeš onda svoje tamne riječi. Sada je ovo gnijezdo već gotovo, crknut će taj pas pseći od samih jada. A ja ću začudo još na zemlji prisutan sniti, pa kao mudar badac sa istoka, što drugom brani da bdije i snije, sasućeš otrovu moj studenac iz koga mi je piti. I smijat ćeš se vas opijen kako me više neće biti. Ti ništa ne znaš o gradu u kome ja živim. Ti nemaš pojma o kući u kojoj ja jedem. Ti ne znaš ništa o hladnom zdencu iz koga ja pijem. Sa juga lukav robac prerušen kao trgovac, vinograd ćeš moj do žile sasjeći, pod nogama ubogim da bude manje hlada i ponor veći. I više glada da ima u staništima. A ja ću ti ovako iz daljine svoju prastaru i pravu istinu izreći. Ti ne znaš ništa o znacima vinograda, niti vinogradara njegovog. Ti ne znaš vrijednost takvoga dara. Da tavorenje moje na tvrdoj zemlji veoma je kratko, ali opako. Ništeći njegove prave pojave, utvrđuješ ti upravo tako njegove jave i njegove sne. Okružnik si najzad najstrožiji i istražnik Božiji, krvav do očiju, do očaja bijesan od borbe za žive i mrtve robe. Zapalit ćeš me, znam, na kraju priče. Zapalit ćeš me, znam, na tvojoj presvetoj i svjetloj lomači, koja u tebi, eto, već niče. A ja se na tome tvome strasnom i strašnome stratištu neću niti pomaći. I bit ću, vjeruj, kao stanac kamen, dok posao svoj ne svršiš i ne svrši posao tvoj plamen. Taj kraj, takav slavit će tvoj trikrati amen, amen, amen. Ružica si bila jedna u srcu, ružica si bila
svoje poljubce Bog mi daje, Bog mi odnosi. Ružica si bila, sada više nisi. S vremena na vrijeme, kao da čujem stope, ko da ideš preko mog praga. S vremena na vrijeme, a znam da nemam prava, ti nisi više moja draga. S vremena na vrijeme, kao da čujem stope, ko da ideš preko mog praga. S vremena